Izrađujem repliku Lamborghinija. Ja sam Daniel Samardžić i ovo je moj projekt. Ako slučajno imate želju da napravite nekakvo vozilo, odmah ću vam reći da će biti vrlo teško. Doba jeftinih dijelova je prošlo, a osim dosta novca treba će vam i ogromna volja i upornost. Računajte da ćete dosta života potrošiti mjereći, rezajući, bruseći, vareći. Sve ćete to utrošiti, a uspjeh da će vozilo izaći na prometnice nije zagarantiran. Stroge europske direktive, regulacije te zakoni za vozila kućne radinosti, veliki troškovi testiranja cijelog vozila i pojedinačnih dijelova ubijaju nam i ono malo volje u našim glavama da napravimo nešto svoje i prije svega domaće i neuvozno. Ovo je moj dječački san. Snovi nemaju cijenu i kad sam prije 14 godina započeo ovaj moj projekt Lamborghinija, nije me zanimalo na koji način ću to atestirati, registrirati. Bitno mi je bilo da kao ljubitelj automobila krenem nešto svojim rukama izrađivati. Kao nešto u onom smislu, ona izrečica, gradimo cestu, cesta gradi nas. To jest, dok sam radio na autu, radio sam i na sebi, na svojim vještinama, usavršavao znanje, tehnike i tako dalje. Poanta ove moje priče je ne odustajte od snova, jer snovi nemaju cijenu. Najbitnija je volja i znanje. Novac je i onako relativna stvar, on dolazi i odlazi. Naravno, ako ga imate, da će vam uvelike pomoći. Ali on nije odlučujuća ili presudna stvar u ovom hobiju. Pogledajte moja ostala videa i pretplatite se na moj YouTube kanal Daniel Projekt. Nešto sam radio proteklih dana, nije puno, ali sam stavio sve na ovaj video. Pogledajte. Evo šta se radilo. Znači pravio sam ovdje ovaj nosač, tu dole skroz ide ta cijev, odnosno u profil. Njega sam stavljao i onda sam ovdje ove vike da mi drže. I ovu sam savio na stroju koju ću vam pokazati. Sad, trenutno sam sad što se tiče ovoga. Znači pravio sam ovaj dio. Evo kako sam tu savio, kako sam to dobio. Sad bi ovdje trebao ili ću kod nekog ići na savijačicu savit, znači po ovoj crti moram dobiti u stvari kao jedan U profil koji bi išao tako tuda gore i onda bi se na njega kvačio ovaj cijeli blatobran. Znači sad to nekako bi tako trebalo biti i normalno ovaj dio ovdje, na njega ću staviti jednu brtvu, gumenu brtvu koja u stvari dihta cijeli poklopac. Ovdje ću dalje ići sa drugim limom iz drugog poteza. Ovdje će isto odavdje jedan ovako koji ću staviti, onda ću ga spajati sa ovim ovdje. To bi tako trebalo biti. Pokazat ću vam ono što sam pravio, stroj, jer sam jedan drugi fiksirao. Malo sad spore ide zato što u isto vrijeme radim i naprave te koje mi služe za savijanje pojedinih limova, profila. I eto, snimam dalje pa ću montirati sve u jedan video. Ovo je ta savijačica koju sam napravio. Još je to sve u eksperimentalnoj fazi. I evo, barem za ove profile male što sam trebao saviti. Ja nije se moglo nikako drugačije, znači imam taj mali profil. Ovo mi je trebao tamo na autu za držanje branika. A najvjerojatnije da ću od takih možda, evo vidite kako je to savijeno. Znači, najvjerojatnije da ću od toga možda onu prednju halvu što imam napraviti da bi konstrukciju jednu išao s tim, a onda obložio limom. Evo kako sam otprilike to
uspio. Znači stavio sam tu 2 ležaja. Ovdje je to da se mogu štelovat, otprilike više manje gore dole. I normalno ovaj dio koji se spušta i diže. Znači tu sam isto neke leže ubacio. Znači bit će najvjerojatnije možda još ovdje jedna ručkica. A ovaj dio je moguće da ću napraviti drugačije ako bi išao malo neke cijevi, eto tako otprilike, do nekih 20x30. Pa bi možda ovdje isto stavio ležaj, osovinu, jednu kurblu i da se vrti. I onda bi mogao terati cijevi. Eto, malo kao savijačica neka. Eto. Samo dok napraviš jednu poziciju na autu, moraš napraviti i stroj na koji ćeš to moći sve saviti. Evo. Sad kako to malo se i boja naborala, probrusit, pa ću ponovo možda ofarbati temeljnu i dalje šta bude. Eto. Znači, ovaj dio sam dobio. Taj dio je otprilike, što se tiče ove operacije, znači stao je tu gdje je. Sad tako isto sve, samo kontra savijanje i za onu drugu stranu. Znači, ovaj sam dio odsjekao. Sad bi tako trebao saviti. Znači, prvo ću ići na ovu sik mašinu ili big zig, kako ko zove. Nisam siguran, nisam vidio drugih pojmova. Za mene to je do prije par godina bilo nepoznato. Znači ona služi, ima svoju kurblicu, ovo sam ranije nabavio u centru za otkup sekundarnih sirovina. Znači ima ovdje se šteluje visina. Za sad imam samo te točkiće, prvo ću znači s njima proći ovdje po ovoj crti. Tek toliko da dobijem, onda polako idem čekićem, to ispravljam i ovdje fiksiram, imam neke komade koje stavljam i savijam uz pomoć njih. Pa eto, kad napravim, evo, poslije, pa ću opet snimiti. Evo, znači, dobio sam ovo što sam dobio. Znači, to je samo malo otprilike da ima da mi pomogne, pa ću malo sada ići kombinirkama i onda čekićem dobija taj rub. Znači, evo kako to izgleda, kako se dobije iz toga. A ovo je isto jedan komad koji sam prije 2-3 godine radio. Ovo je prvi što sam na toj mašini, znači jednostavno je kako se fino. Malo je, naravno ovdje dole, kažem, to je prvi koji sam savio na toj mašini. Znači to je otprilike onaj dio gdje iza vrata oni mali przočići što budu. Eto, to je to. Sad ću dalje. Idem dalje da probam da napravim ovo sad savijet. Malo sam se nagnuo, no odmah pobjegnuo. Dobro, treba imati osjećaj. Znači, sad ravnamo
ovo što sam izlupao čekićem, male depresije što sam u metalu napravio, sad ja to ravnam na ovoj spravi što sam napravio. Ovdje malo je zafrknuto. Znači više puta treba to tako da prođe. Da ga poravna. Evo zapne u ovaj kanalić što sam razrezao. Kada sam bio završio to ravnanje na tim ležajima, ošao sam kod svog rođaka, pa smo nas dvojica zajedno na njegovoj savijačici savili ovaj drugi kut. Uz malu prilagodbu ovih profila uspio sam ih naći u centar gdje točno treba doći i onda sam sve spojio ovdje na ovaj ranije u profil koji sam na onoj napravi radio. Znači ovaj u profil što ide do šofer šajbe. Ovo je išlo jako sporo jer sam dosta vremena gubio na mjerenju jer sam morao točno baš naći visinu i širinu da se prilagodi sa tim blatobranima i eto, dosta se tu iz dan gubilo. Kad ovaj dovratnik završim, onda mi se otvara mogućnost da mogu dalje ići i praviti vrata prtljažnika. Eto, to je to što smo napravili danas. Komarci već grizu. Gotovo je, mrak pada. Znači, ovo sam povario. Što sam pravio. Sad ovaj komad još moram njega vidjeti, smotat kako treba. On bi trebao tako tu nekako da stoji. I da zatvorim taj dio. Prtljažnik. I eto, ovdje ću još, znači, neke rupe napraviti, zavariti matice i onda ovaj blatobran normalno on ide tu i vici idu odavdje. I to bi otprilike trebalo biti tako. Malo ću još morat brusiti, rezati ovaj luk, napraviti 100% da štima blatobran ovaj vanjski taj na cijeli ovaj okvir što sam danas radio. Ovdje moram, znači, isto lim povezat sve. Znači, ovo sam povario i tu sam još istočko. Eto, prođe dan, jedva se vidi da se nešto radilo. Eto, toliko. Imam još po mojoj procjeni 1, 2, 3 dana posla da završim ovaj okvir. Nakon toga bi prešao na konstrukciju poklopca prtljažnika i onda će se vidjeti napredak i posao što se radi. Najviše se vremena gubilo na mudrovanje šta kako, a najmanje na sami efektivan rad, znači rezanje i varenje. Iako vam ovo nije dosadno što ja radim i zanima vas, vi pritisnite oznaku pretplati me ili palac gore. Hvala vam na pažnji i srdačan pozdrav.